Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u novo izdanje TV Koktela u programu vaše omiljene televizijske emisije. Sam je kraj mjeseca studenoga, što znači da nam uskoro na vrata kuca i u život ulazi posljednji mjesec 2017. godine, onaj najveseliji, najdinamičniji, najblagdanski, nazovimo ga tako, pa onda će tu biti i puno, puno zanimljivih zbivanja koje su vezana i uz blagdane. Za početak ove emisije vodimo vas u dječje kazalište Branka Mihaljevića, odnosno bit ćemo i slikom tamo nešto malo kasnije, a sada je dijelić autorske ekipe nove predstave Vitez bez konja, koja ovoga petka, dakle sutra, ima premijeru na daskama dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Stigao je, dakle, dijelić autorske ekipe u naš studio. Veliko je zadovoljstvo pozdraviti redatelja Jasmina Novljakovića. Dobra večer i dobro nam došli. Dobra večer. Kako ste nam? Pa evo, dobro, malo uzbuđeno. Već smo ono u zadnjim pripremama za premijeru, tako da naravno, to je onako jedno vrijeme kada svi iščekujemo zapravo da ono što smo radili zaista vrijedno, da vidimo kako će na to publika odreagirati. Stiže nam Vitez bez konja. Tko ga je ukrao? Zašto je bez konja? Da, pa to je jedna jako zgodna priča. Zapravo, kad sam razgovarao sa ravnateljem, ideja je bila da nađemo jednu zapravo zaista bajku, jednu vedru, duhovitu dječju predstavu, jel, tekst, pošto će ova predstava biti izvođena naravno i u okviru blagdana, dakle, posljednje dolazi i Djed Božićnjak, tako da bi to zapravo trebala biti jedna predstava koja bi djecu pripremila u jednom dobrom blagdanskom ozračju, jel, da i prime te poklone, pošto naravno svi smatraju da su bili dobri, da ih zaslužio. Smijemo i mi nešto starijega datuma isto poskočiti do, ja ću malo teže poskočiti, istina, ali doći do djedice. Pa svakako. Predstava je zaista, ona je znači izrazito glumačka, tako da zapravo troje glumaca, Kristina Fančević, Srđan Kovačević i Đorđe Dukić, su zapravo glumci. Kristina ima tako vrlo, vrlo zanimljiv posao, ona naime igra pet likova, s time da jedan lik je trostruki, znači igra sama tri razbojnika koji sami sa sobom razgovaraju, tako da je vrlo duhovito. Od autorske ekipe već sam surađivao s Evicom Muratom, bilo mi je zaista jako dobro, on je napravio sjajne songove, Davor Molnar scenograf, Jasmin Kapete Krapljan kostimograf, evo to, pošto radim na Umjetničkoj akademiji, da se i tu malo pohvalimo, znači prva generacija završenih BA studenata na kazališnom oblikovanju, gdje su zapravo studirali scenografiju, kostimografiju, oblikovanje lutaka, tako da su evo i oni uključeni u predstavu. Odlično. Nekako, gospodine Novljakoviću, kad govorimo o vašem redateljskom angažmanu, onda se tu uvijek provuče Poljska. Poljska autorica je ovog teksta. Da, pa to proizilazi iz toga što sam ja zapravo u nekakvom vremenu sazrevanja i nekog bitnog valjda momenta u formiranju sebe i kao čovjeka i kao redatelja zapravo živio u Poljskoj i bila ideja da pronađemo neki tekst koji nije bio šigran, jel? Tako da sam ja malo ono pogledao po internetu što se trenutno događa, pošto zaista sam se nekoliko puta već susreo sa mišljenjem da trenutno, što se tiče poljske drame, da su apsolutno najjači upravo autori za djecu. I tako sam zapravo došao do Marte Gušnjovske, jedne zaista relativno mlade autorice, koja radi kao dramaturg u lutkarskom kazalištu u Bjalistoku, ali su njeni tekstovi zaista izvođeni u cijeloj Poljskoj, dobitnica je pregrš nagrada, sigurno je trenutno najizvođenija autorica u Poljskoj što se tiče repertoara dječjih kazališta. Kontaktirali smo, poslala mi je nekoliko tekstova, onda ovako kad sam prošlo Vitez bez konja, to mi je nekako odmah bilo interesantno već preko naslova. I zapravo je to jedna duhovita priča gdje postoje dva lika, Vitez bez konja i konj bez viteza. I zapravo obojica su nepotpuni dok nema onog drugog. Zapravo, naravno, to je nekakva priča o prijateljstvu, o potrebi da na neki način živimo u slozi sa drugima. Mi smo to malo promijenili, pošto je to tekst uglavnom pisan za lutkarsko kazalište, tako da ima nekih 10-12 likova.
Napravili smo priču da je to zapravo počinje kao igra dva dječaka koji se nešto posvađaju i dolazi djevojčica koja im želi ukazati da je puno ljepši svijet ako na neki način razumijemo jedne druge, ako smo tolerantni, ako se zajedno igramo, i ona ih zapravo vodi kroz tu cijelu priču, ona izmišlja tako da ona postaje i razbojnici, i čarobnjak, i zmaj, i na kraju naravno princeza. Tako da je to zapravo, mogli bismo reći, napravljena adaptacija baš za ovu izvedbu. Prije tjedan dana tu je bio ravnatelj dječjeg kazališta, gospodin Lučić. Ja sam pitao, on je ukratko u dvije rečenice najavio novu premijeru. Morao sam pitati zapravo ima li nešto Sancho Pansovski ili Don Quixotovski u ovom vitezu? Pa oni su uglavnom, znači, tamo motor cijele radnje je zapravo ta djevojčica, jel? Tako da su oni, i to smo, nadam se, napravili dosta, dosta interesantno, znači oni se stalno negdje izmjenjuju, oni se stalno skoro pa susretnu, ali uvijek je to tako napravljeno da se ne nađu. Mogli bismo možda reći da možda konj možda više ima ulogu tog Sancha Pansa, a da bi ovaj vitez bio nekakav Don Quixote, i isto zapravo kao što ne možemo zamisliti jednoga bez drugoga, tako smo negdje pokušali pokazati da i njih dvojica zapravo ne mogu egzistirati jedan bez drugoga. Koliko se zapravo poljska kazališna umjetnost može bez puno nekih izmjena u smislu, ako hoćemo, i kulturoloških prilagodbi publici primijeniti na našim pozornicama? Pa mislim da može. Ja sam zaista pregršt tekstova već režirao. Znači, ali uglavnom autora 20. stoljeća i nešto sad ovih najnovijih. Poljska drama je specifična po tome što, znači, od negdje vučete korijene od romantizma zapravo, gdje je taj vrlo jak bio ta drama romantizma, i to su bile drame koje su se izrazito bavile poljskim temama, tako da su one dosta teško prilagodljive i prevodive, i zapravo velika šteta. Meni je uvijek žao da bi bilo teško, recimo, bilo inscenirati jednog Mickijevića slovackog, Vispjanjskog. Ali već, recimo, sa autorima 20. stoljeća, tu naravno prije svega Mrožek, koji je negdje 70. i 80. godina bio najizvođeniji strani uopće dramski pisac na ovim prostorima, do Ruževića, kojeg sam isto radio, evo, od te novije dramaturgije još uvijek, evo sad smo nedavno za Noć kazališta u Virovitici igrali Naš razred Tadeuša Slobođaneka, dakle, studentska predstava koju igramo, evo, već 3 godine. Tako da zapravo, evo, ako uzmemo Naš razred, pa gotovo bi se moglo reći kao da je to zapravo pisano o svemu što se nama događalo 90-ih. Tako da Poljska i Hrvatska su u tome smislu vrlo slične, sličan je mentalitet, slični su neki problemi, i Poljska je dugo bila bez svoje državnosti, tako da u tome smislu mislim da smo kulturološki vrlo bliski. Jesu li oni otvoreni za naše tekstove i autore? Pa jesu, moram priznati da, recimo, Hamlet u Mrduši Donjoj je bio apsolutno kultni tekst koji se naravno još u nekim drugim vremenima i itekako izvodio. Znači, Brešan je vrlo poznat, trenutno jedan od, ne tiče se drame, ali naše literature, sigurno jedan od najznačajnijih pisaca izvan Poljske, jel, koji se najviše prevode, koji se promovira, Milenko Jergović, koji je vrlo, vrlo popularan u Poljskoj, tako da i tu postoje itekako nekakve veze i na drugu stranu. Znači, oni naravno, Poljaci, to je svima jasno, gdje god dođemo na more, čujemo taj poljski, oni su zaista zaljubljeni u Hrvatsku, tako da i preko tog nekakvog, da se zaista ovdje dobro osjećaju, zapravo se više se zanimaju i za našu umjetnost i kulturu. Neka bude tako i u budućnosti. Pratit ćemo i dalje ovu poljsko-hrvatsku kazališnu autocestu, zahvaljujući vama kao sigurnom vozaču, da tako kažem, u ovom smislu. Puno hvala i vidimo se sutra u dječjem kazalištu. Hvala vama i srdačno pozivamo na predstavu. Vitez bez konja čeka nas, dakle, od sutra u 18 sati u Malom teatru na Trgu bana Josipa Jelačića u našem Donjem gradu. Ostajemo u istom prostoru jer u okviru Noći kazališta na pozornici Dječjeg kazališta izvedene su dvije zanimljive predstave. Jedna je musical Paroščić putuje svijetom,
a jedna je predstava Teen u produkciji udruge Frik, film, radio, kazalište i književnost. Pogledajte što smo zabilježili, kolega Srđan Marov i moja malenkost. Draženka, još jedna od izvedbi sad već, pa možemo to tako reći, kultnog Paroščića na sceni dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Kakve su reakcije publike na Noć kazališta? Pa ovako, koliko ja vidim, svi su jako zadovoljni i naravno najiskrenija publika su uvijek bili djeca, znači ti ovom prilikom se opet vidi da djeca su tako ja pokreću svijet sa svojim dolaskom, sa svojim interpretacijama, sa željama i svime onome što zapravo žele napraviti kako bi se svi mi osjećali dobro. Koja bi bila poruka Paroščića koji putuje svijetom? Pa poruka Paroščića koji putuje svijetom je da svako dijete ima pravo na sreću, na ljubav, na svoje maštanje i da niko ne smije sputavati njihovu stvarnost. A koliko zapravo djece sudjeluje u ovom mjuziklu i kako ti gledaš na njegov razvoj iz izvedbe u izvedbu? Naravno, djeca su svaki puta sve bolja i bolja, sad mogu komotno reći da se ponašaju kao mali profesionalci. Jako su savladali tu ulogu i naravno to je iz toga svega je proizašlo da radimo na novom mjuziklu koji je sad već onako isto debelo uhvatio maha, a premijeru ćete moći vidjeti u ožujku ovdje u dječjem kazalištu. Kako će se zvati? Vrapcin Gale. Priča o vrapcu koji putuje svijetom u potrazi kako spasiti svoju ljubav jednu slavojku, a sve se odvija u ptičuri gdje su zapravo između likova imamo okrutnog vladara kopca The Kinga, imamo braću Gavranose Gangsterose i neću vam više ništa dalje reći, znači zapravo su sve likovi iz stvarnoga života, ali u ptičjem svijetu. Kako, gdje nastaje ta mašta koja na kraju završi u mjuziklu? Pa ne znam, u mojoj glavi to je tako ono spoj, nastaju u raznim situacijama, to kad krene onda se zapiše i ide se dalje i onda jednostavno to tako funkcionira kod mene, ne znam drugačije. Iva, na Noći kazališta u Osijeku, na pozornici dječjeg kazališta predstava Tin i vi kao naša kolegica novinarka. Kako je igrati novinarku, a onda i kako je intervjuirati barda hrvatske književnosti? Pa igrati novinarku je poprilično zabavno, moram priznati, jer je lik raspisan tako da je dosta onako mladenački, spontan, neovisan, duhovit čak, tako da u svakom slučaju vrlo je gušt igrati taj lik. A intervjuirati gospodina Ujevića je, kako bi rekla, to mi je čast u svakom slučaju, bez obzira što je to sve i komad i sve, imam osjećaj da sudjelujem u nečem zaista posebnom. Novinarka Jasna je u pitanju, u kojim okolnostima ona radi intervju, je li to njen možda prvi intervju ili je iza nje već dosta takvih zadataka? Pa ona je u principu mlada novinarka, vjerojatno ima nešto iskustva prije i iskustvo koje ju čeka, tako da ne mogu reći da je nešto previše iskusna, ali zato mlada, spontana i uvjeti u kojima radi je malo slabije plaćena, malo radi sve. Nije baš oduševljena što je radi u tim uvjetima, tako da izvlači se koliko može u tom pogledu. Ova predstava je prva predstava u produkciji udruge Film, radio, kazalište, književnost, dakle popularni Frik za koji se u Hrvatskoj već čuje. Što vama znači ovaj angažman i što mislite općenito o udruzi takve vrste? Ja mislim da je to fantastično. Mislim da je predstava dobra i mislim da je udruga kao takva vrlo profesionalna i stvarno otvara svim, pogotovo mladim ljudima, mladim glumcima, književnicima, otvara širok spektar i mogućnosti za rad. Vi imate vrlo zgusnut raspored, gdje sve radite i što su vam do sada najveći profesionalni izazovi? Pa evo sad trenutno radim predstavu u Knapu na Peščanici u Zagrebu. Dobri čovjek Bažulek se zove predstava u režiji Žorža Para.
i trenutno još radim paralelno predstavu Kerem Kuku u režiji Olivera Frljića, Šest lica traži autora, tako da poprilično dva fantastična redatelja, evo, su mi u rasporedu, što bi se rekla. Hvala vama. Gospodine Tudiću, predstava Tin, vi igrate velikog hrvatskog pjesnika. Kakav je osjećaj? Tin Augustin Ujević je bio jedan veliki zalogaj za glumca, a isto tako nakon čitavog posla i nakon silnog istraživanja, radost je igrati tu predstavu. Nemojmo zaboraviti da je Matoš napisao 36.800 stihova, da ima 17 knjiga, eseja, filtona, kritika, sve to je napisao u svoje 63 godine, 4 godine i često me intrigira to kada je to uspio napisati s obzirom na neke poruke koje ima. U svakom slučaju, ovaj projekt je meni jedan od najdražih u karijeri i mislim da ga igram s guštom i vrlo rado se odazovem svakom terminu. S obzirom na opus Tina Ujevića, koji je, i sami ste rekli, zaista impresivan, kako se pripremiti za ulogu? Kako ste se pripremali? Pa prvo je trebalo pročitati taj obiman materijal. To je prvo i osnovno. Zatim u razgovoru sa redateljem i nakon što smo dobili taj tekst kao scenarij, smo puno razgovarali, dosta se mučili, tražili. Jasno je da u toj upornošću da se lice što više oživi, da smo jako puno surađivali, kao i cijela ekipa. I evo, došli smo do ovog rezultata koji ćemo pokazati večeras. Koliko vam je u karijeri bliska ili poznata Osječka kazališna pozornica? Pa u ovom kazalištu igrao sam, ja sam inače bio član satiričkog kazališta Kerem Puh, igrali smo Državnog lopova, to je jedina predstava koju smo igrali ovdje i sjećam se da je bila navala, to je Fadilov tekst, Fadil Hadžić, Državni lopov, pa smo odigrali jednu predstavu i onda je ravnatelj kazališta, ne sjećam se koji je bio, rekao, ajde dajte nam odigrajte još jednu, i isto je bila puna, tako da je i odjek publike je bio fantastičan, tako da nam je drago bilo igrati u dječjem kazalištu. I za kraj vratimo se Tinu, vidim šešir vam sjajno stoji, inače ga nosite ili je to samo za ovu prigodu, budući da je zaštitni znak Tina Ujevića? Ne, ja nemam puno kose, ali ne skrivam to, tako da šešir ne nosim. To nosi Šerbeđija i još neki glumci, ali ja ne skrivam da nemam kosu, tako da nema se sveća. Hoćemo li konobar Đukica ili Robert Roklicar? Dobro večer. Dobro večer, Saša, tebi i gledateljima Osječke televizije. Uloga konobara u predstavi Tin, kako je posluživati Tina Ujevića? Pa, jako dobro. Žao mi je što prije 60 i nešto godina nisam zaista posluživao Tina Ujevića, ali ova je uloga jako dobra, jer čujemo kroz lik Antuna Tudića, odnosno kroz lik Tina Ujevića, mnoge podatke koje do sada nismo mogli čuti. Komad je ovo koji, bez obzira što si ti na pozornici u ulozi ovoj maloj, ali šarmantnoj vrlo, ova je predstava prva u produkciji udruge Film, Radio, Kazalište, Knjiža. Tako je, ovo je jedna od prvih kazališnih predstava unutar Frika, Filma, Radija, Kazališta, Književnosti, mada imamo i dugi niz programa koji također radimo, i Tin je evo prvi puta u Osijeku i nadam se da će biti još koji put. Ovo je zapravo predstava nastala po tekstu Željka Senića.
Ovo je predstava nastala po tekstu Željka Senečića, koji je napisao i režirao tu predstavu. Domagoj Marković je asistent redatelja. Kao što znaš i kao što znaju gledatelji, u predstavi glume akademski glumci Iva Šimić i Anton Turić i moja naravno korpulentnost. I evo, prvi puta da nastupam u Osijeku, nadam se ne i posljednji. U nastavku emisije, poštovane gledateljice i gledatelji, spajamo dijete i jezik i to sve stavljamo u prezent, dakle u današnjem vremenu. Upravo to naziv je 8. međunarodnog znanstvenog skupa kojem je domaćin Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti našeg sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera. Dvije drage i šarmantne dame su u mome društvu. Voditeljica Odsjeka za filologiju spomenutog fakulteta Željka Flegar. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svim vašim gledateljima. I dobrodošlica Valentini Majdanić, prvoj dami organizacijskog odbora ovog skupa. Dobro nam došli. Dobar dan. Dijete i jezik danas 8. skup, dakle mogli bismo reći Valentina već tradicionalni na osječkoj znanstvenoj pozornici, ali to je nešto što se mijenja iz mjeseca u mjesec, možemo to tako reći, a ne iz godine u godinu. Tako je, da. Što su glavni naglasci ovogodišnjeg skupa? Evo ako, ja ću malo samo ukratko predstaviti i kroz povijest kako se razvijalo dijete i jezik, a onda će Željka o ovogodišnjem skupu malo. Da. Može. Dakle, kako ste rekli, ovo je 8. međunarodni znanstveni skup, a nekako tradicija toga skupa seže u 2001. godinu kada su tadašnja dekanica Visoke učiteljske škole Irena Vodopija i profesorica Elvira Petrović došle do neke zamisli o pokretanju skupa koji će okupljati znanstvenike iz područja usvajanja i podučavanja hrvatskog i stranog jezika učenika školske dobi, odnosno zapravo mlađe školske dobi. Mm-hmm. Dakle, u hrvatskoj znanstvenoj zajednici takav skup nije postojao do tada. I on se zapravo u cijelosti posvetio kritičkom promišljanju o tom navedenom istraživačkom radu. Evo, mi smo donijeli tu nekoliko zbornika, dakle zapravo ne nekoliko, nego sve koje smo do sada objavili i vidjet ćete zapravo da zaista stavljamo naglasak, ono kako ste rekli u najavi, na dijete, na jezik i zapravo na današnjicu. Prva tema, dakle, tog zbornika koji je izašao 2001. godine bila je dijete i učenje hrvatskog i stranog jezika. Mm-hmm. Zatim smo 2002. godine imali učitelja hrvatskog i stranog jezika, 2003. više jezičnost, 2004. to je čini mi se dvobroj bio, vrijednovanje i samo vrijednovanje u nastavi hrvatskog i stranog jezika, mm-hmm. zavičajnost u nastavi hrvatskog jezika i međukulturnost u nastavi stranih jezika smo imali 2005. godine, 2007. dijete i tekst i onda smo imali jednu malo veću pauzu pa smo 2013. dakle ovaj posljednji zbornik napravili, to su dijete i mediji. Ovo nam je posebno zanimljivo, dijete i mediji, jer smo zapravo djeca medija, ako možemo to tako reći. Željka, o čemu ove godine? Ove godine imamo jedan vrlo bogat, raznolik program. Naš programski odbor koji se sastoji od 49 cijenjenih znanstvenika iz Hrvatske i iz inozemstva. Zaprimio je oko 50 prijava. Iz 10 različitih zemalja, tako da imamo oko 70 izlagača. Imamo vrlo jaka plenarna izlaganja, znači profesorica iz Velike Britanije Janet Enever će izlagati, također Milena Mileva Blažić sa sveučilišta u Ljubljani, zatim Jelena Kuvač-Kraljević sa sveučilišta u Zagrebu, sve na temu razvoj pismenosti u materinskom i inom jeziku, jer smatramo da je to jedna vrlo aktualna tema, također vezana uz medije i različite raznolike oblike komunikacije koje imamo danas. Apsolutno, vjerojatno su uključene i društvene mreže. Naravno, gdje zaista možemo vidjeti što.
Da. Da. Da, da. Tako da mislimo da je od te mlađe školske dobi potrebno njegovati pismenost, ne samo onu tradicionalne oblike pismenosti koje već jako dugo razvijamo, nego imamo sad i neke nove oblike pismenosti i različite oblike pismenosti koji se vežu uz te nove medije i uz te raznolike oblike komunikacije, tako da imamo medijsku pismenost, multimodalnu pismenost i tako dalje. O svim tim temama iz područja jezika, književnosti, medija, primjenjeno lingvističkih tema će naši izlagači razgovarati, promišljati, imat ćemo rasprave, pa ćemo vidjeti koje ćemo zaključke donijeti na te. Tko nam dolazi iz Hrvatske? Iz Hrvatske zapravo imamo jako puno izlagača. Najvećim dijelom, dakle, su naše kolegice sa Odsjeka. Imamo puno izlagačica iz Zagreba. Imamo iz Rijeke. Tako da mislim da smo pokrili cijelu Republiku Hrvatsku. Kada se zapravo sve odvija? Dakle, ovako, svečano otvorenje skupa je u petak 1. prosinca. Dakle, sutra? Da, 1. prosinca u 9:30 u svečanoj dvorani 21 na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti. Nakon toga slijede izlaganja po sekcijama. U 19:00 imamo jedan umjetnički program i nakon toga završavamo i nastavljamo u subotu opet s izlaganjima. Dakle, osim znanstvenog dijela imamo jedan neznanstveni više umjetnički dio. Dramsku izvedbu naše drage kolegice Mire Perić-Kraljik u pratnji Ivane Marinić. Bit će nastup akvarela. Također, kućni bend, možemo to tako reći. Da. Također, u isto vrijeme je na razini grada otvorenja adventa, tako da nam je jako drago što možemo ugostiti posjetitelje iz raznih država koji će u ovo vrijeme biti u Osijeku kad im možemo ponuditi takve sadržaje, tako da osim tog znanstvenog dijela bit će i zabavni program. Sjedno, tko je zapravo ciljena skupina ovakvog skupa, Željka? Pa znači, obraćamo se profesorima, nastavnicima, učiteljima, studentima koji iz struke koji će se tim jednog dana baviti, koji će jednog dana raditi u nastavi. Znači, cilj nam je razgovarati o temama koje su ključne za obrazovanje. Ovo je znanstveni skup, no mi promišljamo teme koje su vrlo bitne. Znači, u današnje doba osvijestiti potrebu za nekim novim pristupima i osvijestiti činjenicu da naša djeca odrastaju okružena različitim medijima, da se ti konteksti jako mijenjaju i da mi moramo biti ići u korak s tim promjenama. Jezik je veliki organizam, nazovimo ga tako, koji vrlo nekako sporo prima novosti, hajdemo to tako reći, u svoj sustav, a nove generacije su sve naprednije i naprednije. Pa sad, tko će koga stići ili tko će prvi odustati, to je zanimljivo, pratiti kroz svo ovo vrijeme. Valentina, je li se može zamijetiti, je li došlo do nekog napretka u odnosu jezik i dijete na toj relaciji kroz ove godine, koliko je zapravo skup na sceni? Mi smo krenuli te 2001. godine, odnosno profesorica Vodopija i profesorica Elvira Petrović, i već kroz same te naše zbornike, ja sam se uključila negdje 2007. ali čitajući i slušajući od profesorice Vodopije, evo do danas, do ovog našeg osmog skupa, veliki je napredak samim time što smo dobili i strane izlagače i što smo proširili na cijelu Hrvatsku naše profesore i učitelje. Kad je nešto kvalitetno, onda je prepoznato, dakle, i kad je nešto potrebno, onda ljudi zapravo hrle tomu. I još bih samo rekla kako je taj naš skup 2001. Bio i poticajem za pokretanje novih skupova u Republici Hrvatskoj, jer ovo je bio prvi takve zapravo vrste u našoj republici. Pa su onda i Zagreb, i Rijeka, i Split krenuli s takvim skupovima. Inicijatori ste bili? Tako je, problematizirao rano učenje materinskog i stranog jezika. A mi zapravo samo nastavljamo jednu tradiciju.
sad već dugogodišnju i to nam je jako sjajno. Drago. I hajdemo za kraj, prije no što se pozdravimo. Koliko smo pismeni, drage moje dame? Trebamo dosta poraditi na tome. Da. Jer zapravo smo okruženi toliko, s toliko informacija i s toliko podataka. Zato je vrlo bitno poučavati od najranije dobi, prepoznati vrste informacija, prepoznati kvalitetu informacija, jer u današnje vrijeme nam je gotovo sve dostupno, ali baš ta pismenost je ključna u osposobljavanju naših učenika i nekih temeljnih kompetencija koje će oni razviti, znanja, vještina. Tako da je to jako bitno. Sjajno, ono što nikako ne bi valjalo zaboraviti jest da se hrvatski jezik, jedini koji imamo, najbolje voli znanjem. Mm-hmm. Hoćemo li još nešto dodati? Htjeli smo se zahvaliti. Evo, mi smo se samo zahvalili prije svega dekanu Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti, profesoru Damiru Matanoviću, koji je cijelo vrijeme bio uz nas u našoj organizaciji, bio nam je velika potpora, također i cijeloj upravi, našim kolegicama i kolegama naravno u programskom i organizacijskom odboru, našim sponzorima, Ministarstvu obrazovanja i znanosti, gradu Osijeku te firmi Bobi. Također smo se željeli zahvaliti kolegi Marku Šošiću koji je osmislio ovaj vizualni identitet konferencije, a za sve koji su zainteresirani za više informacija o skupu ili bi možda željeli navratiti kao slušači, sve mogu informacije doći otvoreno. Da. Sve informacije mogu naći na našoj službenoj stranici djetejezik.fozos.hr. Također nas pratite na Facebooku, Instagramu. Evo, sve ste čuli, pratite društvene mreže. Biće updateno na čisto hrvatskom ili starohrvatskom vrlo, vrlo brzo kako se bude odvijalo u prostorima spomenutog fakulteta. Dame moje, hvala vam lijepa na ovome i čekam vas s rezultatima prije no što iziđe novi zbornik sa zaključcima ovog vrlo zanimljivog skupa, vrlo zanimljive teme ovdje isto u studiju. Može? Može, dogovoreno. Biće jako zanimljivo, hvala lijepa. Hvala na gostu. A TV Koktel ide dalje. Rekao sam na početku emisije, poštovane dame i gospodo, da smo na kraju studenoga i na samom početku mjeseca prosinca koji nam sutra dolazi, a to samo znači jednu divnu stvar. Advent u Osijeku i to ovoga puta u samom središtu grada. Ova manifestacija će uspjeti, to je sigurno, a uvijek ima svog Kristijana za sve, da ne bude Katica za sve, a Kristijan za sve je naravno naš Ivan Kristijan Majić koji ove godine brine o programu Adventa. Dobro večer i dobrodošao. Dobro večer vama, hvala što ste nas pozvali. Sami fotofiniš priprema, već naši sugrađani u centru grada mogu vidjeti da ima manje parkirnih mjesta, mogu vidjeti zašto ima manje parkirnih mjesta, mogu vidjeti one divne kućice. Što nas zapravo čeka na adventu 2017. punih mjesec dana? Pa ove godine u svakom slučaju nam je cilj bio oživjeti lagano centar Osijeka i napraviti jedan veći urbani advent nego što smo ga do sada imali. Tako da smo zapravo zaposjeli jednu jako veliku površinu od preko 5000 kvadrata gdje smo sa vrlo raznolikim sadržajima ispunili centar Osijeka i zapravo stvorili uvjete da na nekako novi način sa jednom novom gradskom četvrti percipiramo ovoga naš centar. Mislim da smo i izašli s jednim i programom i sa različitim sadržajima kao što su klizalište, kao što su neke programske nove cjeline, kao što nam je jedna grijana kupola koju imamo i niz različitih programa kojima nekako želimo još više privući regionalnu publiku, dovesti još više posjetitelja u grad i nekako u pravom smjeru lansirati Osijek kao jednu stvarno zanimljivu turističku destinaciju koja je zapravo i lokomotiva naše regije. Koliko je centar grada s obzirom na advente na kojima si radio ranije u Tvrđi možda nova inspiracija?
Po meni je svakako trenutno zanimljivije. Što pruža taj prostor više nego otvrđa? Ti prostori su različiti, naravno da se drugačije njima treba pristupiti. Ono što je zanimljivo u ovom prostoru da je on dosta dinamičan. Znači, to nije jedna cjelina, to nije površina jednog trga. Mi se sada rasprostiremo i po trgu Ante Starčevića i po trgu Ivana Pavla II. Ispred katedrale, dakle i na dijelu Županijske ulice. Tako da smo zapravo stvorili jedan prostor koji je zajedno sa Korzom nekakva duža blagdanska šetnja Osijekom, ukrašenim Osijekom, sa Osijekom punim sadržaja, i na taj način smo zapravo napravili nešto što nam je do sada nedostajalo, a to je jedno takvo provođenje vremena u šetnji i istraživanju grada. Prezentacija koju smo imali prilike vidjeti na samoj najavnici ovog događaja izgleda zaista jako lijepo i sigurni smo da će Dašak Adventa u samom centru Osijeka biti ono što naši sugrađani jedva čekaju. Klizalište je tamo. Klizalište je tamo, uspješno ga smrzavamo, imali smo sa vremenom malih problema, ali sada je vrijeme zapravo idealno za stvaranje tog sloja leda. Klizalište je zapravo jedan od najvećih novih detalja, budući da smo sada u centru riješili problem koji smo imali sa strujem u tvrđi. Mi smo sada mogli i konačno dovesti Osijeku jedno lijepo i posebno klizalište koje će u vidu jedne dugačke kružnice s vanjskim obručom od oko 100 metara pružiti Osjećanima priliku da kližu u samom centru grada, a također će stvoriti jedan novi prostor, to će biti otok unutar samog klizališta do kojeg će se dolaziti mostićem, gdje će isto tako moći popiti kuhano vino u Borovoj šumici, slikati se s jelenima. Dakle, opet jedan dosta dinamičan prostor, prostor koji poziva na istraživanje, koji poziva na puno kretanja i prostor koji prvenstveno potpuno redefinira centar grada kao neku novu cjelinu. Što nas još očekuje? Izdvoji nam nešto. Družit ćemo se sigurno do 1. siječnja 2018. Ovdje još po ovoj temi, ali evo, za najavu. Što pa, ove godine smo se dosta htjeli posvetiti tome da nekako stvorimo jedan prostor koji bi bio neko toplo središte adventa, tako da smo doveli jednu prozirnu kupolu koja stoji na trgu. Ona će se grijati i unutra ćemo imati niz različitih sadržaja, prvenstveno za djecu koja mogu izaći van s roditeljima, igrati se na toplom, ali družit se vani s prijateljima. Tu također planiramo napraviti niz različitih mini sajmova, različitih natjecanja, različitih programa u koje ćemo uključiti osječke udruge, osječke institucije. Ali jedna od plus programa na koji smo se ove godine fokusirali je isto malo ta urbanija priča. Tako da ćemo otvoriti i Skybox koji će biti jedno izdvojeno mjesto nedaleko adventa s pogledom na advent, gdje ćemo također nastojati ugostiti razne uspješne urbane osječke priče. Tako da ćemo gore imati različite večernje zabave koje će opet biti povezane s adventom. A program koji pripremamo će biti jako, jako raznorodan i pun kvalitetnih koncerata. Išli smo na koncept dosta glazbe, dosta kvalitetne glazbe, dosta bendova koji nisu ili dugo nisu nastupali u Osijeku. Tako da bi htjeli zapravo pružiti priliku da u nekakvom festivalskom duhu sa puno, puno novih naslova i kvalitetne dobre glazbe provedemo cijeli 12. mjesec. Tko nam prvi stiže? Pa nekako velike zvijezde adventa prošle godine za otvaranje su dobile čast nastupiti. To je Big Band iz Požege, koji je toliko neočekivano sjajan koncert imao prošle godine da smo stvarno ih zamolili da otvore ovogodišnji advent i da nekako tu pozitivnu atmosferu prenesu opet, tako da s njima otvaramo, a bit će tu onda zaista jako, jako puno različitih koncerata, ne samo osječkih bendova, nego bendova iz cijele zemlje i iz inozemstva, tako da uskoro kad objavimo cijeli puni program, mislim da će svako naći nešto za sebe. Kad je koncert i kad je otvorenje? Otvorenje je u petak 1. prosinca u 16 sati, tako da ćemo lagano započeti sa tim ulaskom i uljuljkavanjem u božićno i adventsko vrijeme, a koncert će biti u 18,
Tako da ćemo u principu, recimo, cijeli taj dan s padom mraka moći ovoga jako ugodno i sjajnu glazbu provesti u centru Osijeka. Koliko kućica brojimo? Mi ove godine smo postavili 50 kućica, što je dosta veliko povećanje u odnosu na prošlu godinu. Uglavnom su to obrtničke kućice, tako da se taj blagdanski shopping sada može stvarno uz vrlo raznoliku i kvalitetnu ponudu obaviti i uz ugodno vrijeme na adventu. Kažu neki ljudi koji su zavoljeli advent u Tvrđi da im je žao što možda advent nije tamo jer nema onog nekog ugođaja koji stara osječka dama apsolutno daje, ali sigurno je da ćemo kroz ovih mjesec dana spoznati i neke nove, možda zaboravljene ili iščezle kvalitete samog centra grada. Pa ja se nadam isto, ja ovoga sam stvarno volio advent u Tvrđi kao što volim jako puno mjesta u Osijeku i puno ljudi se čudilo zašto uopće tako nešto započinjemo u Tvrđi. Ti isti ljudi se sad čude zašto bi advent nakon Tvrđe funkcionirao uopće u centru. Ja mislim da je to novi izazov da nas stvarno ovoga, potpuno otvorena srca mogu sve pozvati da uživamo u adventu u centru jer pruža drugačiju, ali jednako lijepu, jednako kvalitetnu i jednako autohtonu sliku Osijeka. A s druge strane isto trebamo ići dalje, trebamo stvari razvijati, trebamo i Tvrđu oživljavati i u drugim dijelovima godine i drugim različitim programima i zašto ne raditi tamo stvari i u proljeće, u jesen i u zimu i uvijek. Ovoga, ali to moramo raditi i posvuda. Nekako razvojno je u ovom trenutku jako dobro za osječki advent da bude u centru i potrudit ćemo se da mu to stvarno ove godine bude i prava lokacija. Hvala lijepa, vidimo se, viđamo se jako dugo i puno u centru grada. Moramo još samo reći, do kad radi klizalište? Klizalište će raditi ujutro od 10 sati do navečer u 10 sati svaki dan osim na Božić i klizalište će raditi nešto druže od samog adventa, tako da vjerujem da ćemo moći develo u drugi mjesec klizati još uvijek na Osječkom klizalištu na Trgu Ante Starčevića. Na sve ovo ja mogu samo reći jednu riječ, mljac. Hvala Kristijane. Hvala vama. TV Koktel kreće u novu avanturu traženja novih tema i gostiju. Malo ćemo čitati. I vrijeme je za knjigu u našoj emisiji, ali ovoga puta nešto jako, jako posebno i potpuno drugačije od onoga što smo do sada imali prilike vidjeti u ovoj rubrici u našim emisijama. Silencio, ne stampa, jer mi to zapravo ne volimo, nego elettorale. Ili vam izborna šutnja. To vam je poznatije kao krimić našeg kolege Drage Hedla, koji je dobio svoju talijansku inačicu. Ja sam jako sretan zbog toga. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli, večer. Drago. Hvala. Drago nam je da ste tu, jeste nam dobro. Hvala, dobro sam. Jako dobar povod našeg susreta, kažem nešto drugačije, jer jako rijetko imamo priliku predstaviti roman preveden na talijanski jezik od osječkih autora. Ja bih rekao da ste prvi. Ne znam, ali u svakom slučaju drago mi je da je knjiga ugledala svjetlo dana u Italiji i to u jednoj uglednoj izdavačkoj kući Marsilio, koja dakle ima jednu specijaliziranu ediciju krimića i moja knjiga Izborna šutnja, odnosno Silencio elettorale, pojavila se u zbog sa knjigama Nesboa, sa knjigama Larsena, tako da eto, drago mi je biti u to društvu, a pogotovo drago mi je da će čitatelji u Italiji imati prilike vidjeti šta se događa u našim krajevima, odnosno u njihovom susjedstvu. Kako je zapravo došlo do čitave ideje realizacije ovoga? Gospođa Estera Miočić, koja inače prevodi hrvatsko-talijanski jezik, koja ima dobre kontakte sa izdavačima u Italiji,
Pitala je da li sam zainteresiran da prevedu moju knjigu na talijanski jezik u izdanju, rekao sam, Marsilija. Naravno, to mi bilo drago, ja sam to prihvatio. Zašto ne biste? Da, i inače, gospođa Estera Mišić pokazala jednu iznimnu strpljivost i jedno iznimno znanje u prevođenju i kontaktirala me bezbroj puta kada su bili u pitanju nekakve prevodilačke dileme. Ali ja nažalost ne znam talijanski, ali iz onoga što sam vidio i što sam čuo od mojih kolega u Italiji, knjiga je zaista sjajno prevedena i mislim da se je držala jako originala, dakle da je vrlo pažljivo i minuciozno prevodila svaku rečenicu riječ po riječ. To je zapravo prva knjiga od trilogije koja će na kraju biti vezana uz novinara koji je glavni lik ovog romana, Stribora Kralja, ali hoće li biti preveden i drugi? Da, upravo sam prije nekoliko dana dobio informaciju da je izdavač zainteresiran za nastavak, dakle da žele prevesti i drugu knjigu, a povod tome sigurno su jako dobre kritike koje su se pojavile u talijanskoj štampi i koje su knjigu pohvalile. Nisam vidio ni jednu negativnu kritiku, što je dakle znak da će ona dobro proći kod čitatelja, onda naravno i izdavač ima razloga da se zainteresira za nastavak, dakle da Stribor Kralj i Vladimir Kovač, glavni junaci mojih romana, ostanu dalje u talijanskoj izdavačkom, rekao bih, nekakvom ozračju. Ako ta knjiga dakle bude prevedena, onda pretpostavljam da će biti logično da se i treći nastavak kojega pišem, koji još nije gotov, koji radi naslov ima Kijevska piletina, također biti preveden na talijanski, ali je zanimljivo da su se neki francuski izdavači zainteresirali, tako da je moguće da se i na francuskom tržištu pojavi moj krimić. Biće to apsolutno nešto sjajno. Moram priznati da sam odmah nekako uočio tu kvalitetu kao nešto što bi trebalo izići izvan granica našeg grada i zemlje, jer se zaista radi, ponovit ću to po ne znam koji put, o punokrvnom kriminalističkom romanu s potpisom upravo vašim. Kad možemo očekivati treći? Ugovor je sa mojim izdavačem, dakle u Hrvatskoj, sa izdavačkom kućom Ljevak, da završim rukopis do svibnja. Hoće li to biti, ne zavisi samo o meni, nego i o muzama, koliko ćemo one pratiti u tom poslu. Jer znate kako je, nekad vam ide bolje, nekad lošije, nekad napišete u jednom danu 10 kartica, nekad ne napišete ni jednu. Ali nadam se da bi roman mogao biti gotovo do svibnja, jer to znači da bi se onda najedin na Interliberu pojavio sljedeće godine. A onda su velike šanse, i o tome već pregovaram, potpisao sam određeni ugovor sa jednom producentskom kućom u Hrvatskoj, drugi plan koji je zainteresiran za ekranizaciju tih romana, što bi onda bila još jedan novi život tih romana u jednom drugom mediju na televiziji. To je ono što nas jako veseli. Ima i veliki broj obožavatelja vašeg drugog rukopisa, dakle nešto malo mirnijeg, nekriminalističkog, kada je u pitanju roman o gradu. Da, to je roman Donjogradska obala koji je izašao prije 4 ili 5 godina, malo sam zaboravio, i koji nastavak upravo završavam. Nažalost, imao sam jedan veliki hendikep s tim romanom. Kada sam bio pri kraju romana, nekakav mi je kriptovirus pojeo sve fajlove u kompjuteru, uključujući i 90% romana. Pa sam pisao neke stvari iznova. Kad pišete iznova, to više nije onda ona priča kao što je kad pišete prvi put. Međutim, privodim taj roman kraju, bit će gotov do kraja godine i kad završim to, onda se bacamo na nastavak, treći nastavak, završeni nastavak trilogije, krimi trilogije koja, eto, čini mi se, ima dobar uspjeh kod čitatelja. Čuvajte fajlove i ne dajte se virusima. Da, morat ću poraditi na tome. Dakle, antivirusni sustavi moraju biti na razini. Drago, hvala vam lijepa i zaista ste nas jako razveselili s ovom informacijom da je Izborna šutnja dobila svoju talijansku inačicu. Dakle, Silencio Elettorale. Evo. Zapamtit ćemo svi zajedno. Hvala vam puno. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, s ovom informacijom stigli smo i do kraja TV Koktela. Novi spremamo već za tjedan dana. Doviđenja.